poslednje okupljanje po ovoj temi relevantnosti evanđelja i mi smo tokom našeg druženja jučer navečer, u petak navečer i subotu prije podne uspjeli se dotaknuti nekoliko važnih aspekata te tematike. I vidjeli smo kako tu riječ relevantnost kad se odnosi na evanđelje možemo tematski proširiti na mnoge stvari. Evanđelje je relevantno prije svega što nam govori o tome o Bogu koji je došao među nas i živio među nama i dotaknuo nas je dok smo bili u toj izgubljenoj zemlji. Evanđelje je relevantno zato što nam upućuje nas na nadu, na spasenje, na Bibliju, na Božju riječ, na iscjeljenje. I ove večeri bih želio još jedan aspekt ovoga možda sa vama zajedno proučavati. Želio bih započeti sa ne s jednim biblijskim stihom, nego sa jednom pjesmom poznatog američkog pjesnika Walta Whitmana, koji je možda jedan od najutjecajnijih američkih pjesnika. I on je napisao jednu pjesmu koja se zove Pjesma o slobodnom putu. Između ostalog, naš Tin Ujević je bio jako veliki ljubitelj Walt Whitmana i on ga je prevodio na naš jezik. I u biti ovo je prijevod koji ćemo sad čitati, Ujevićev prijevod. I pjesma o slobodnom putu je pjesma koja o mnogim stvarima govori, ali ja sam želio samo nekoliko riječi istaknuti koje su mi jako dojmljive, jako snažne. Walt Whitman kaže, od ovog časa proglašujem da sam se razriješio granica i umišljenih međa. Idem kamo me srce vuče. Sad sam svoj potpuni i bezuvjetni gospodar. Odsluškujem druge i obzirno uvažavam što kažu. Zastajem, istražujem, primam, razmatram uljudno, ali sa neporecimom voljom. Otresam se veza što hoće da me vežu. Kada razmišljam o ovoj tematici, vidim jednu nevjerovatnu izražaj samodovoljnosti. Walt Whitman kaže da on od ovog trenutka se u potpunosti odcijepljuje od mišljenja mnoštva, većine i on će sam proraditi, pronaći svoj put, pronaći kojim tim on želi putem dakle hodati. Razmatrati što drugi kažu, slušati druge, ali odvajam se od svih svojih zamišljenih granica. I ovaj pjesma za mene jako zanimljiva, zato kad sam nju čitao i o njoj iščitavao, ona mi je jako puno pomogla da razumijem američki mentalitet i američki duh. Američki mentalitet nakon 23 godine, ja mislim, ili 22 godine boravka u Americi mi je još uvijek dosta stran. Mnoge stvari još ne mogu razumjeti. Ali ono što je suština tog mentaliteta je upravo taj osjećaj nekakve samodovoljnosti, nama nitko ne treba, nikakva je da nam neko određuje naše puteve, ta nezavisnost je vrlo snažna u tom mentalitetu. I to cijenim, na neki način to shvaćam. Ali s druge strane, kao vjernik, imam jako velikih problema sa time. Jer čini mi se da ovo razumijevanje ljudskog čovjeka kao samodovoljno biće, biće koje je apsolutno slobodno, tko je zna šta želi i zna zašto djeluje i zna zašto je neke stvari odlučilo, da je to nešto što je ovako, što se malo krši sa kako Biblija opisuje čovjeka. I za mene, kako bih trebao pronaći jedan stih koji stvarno u suštini prikazuje tko je čovjek, kad čovjek djeluje u svijetu i kako donosi odluke i šta nagoni čovjeka, je upravo ovaj redak iz Jereminog knjige gdje kaže srce je prevarljivo više od svega i pokvareno i tko ga poznaje? Tko ga poznaje? Tko u biti zna zašto naše srce nas nagoni na neke stvari? Zašto neke stvari volimo, zašto mrzimo, zašto nas privlače, zašto su nam neki ljudi odbojni ili zanimljivi itd. Jako sam puno o tome razmišljao i kad sam kao mlad još čovjek i kasnije u životu čitao
tu poznatu knjigu od Dostojevskog koje u našoj zemlji, ja vjerujem i u Srbiji i u Hrvatskoj i drugim krajima bivše Jugoslavije, mladi čitaju tu negdje u srednjoj školi, drugi, treći razred srednje škole. I neki od vas možda znate da je to riječ o čovjeku koji je napravio vrlo jedno veliko zlo djelo, Raskolnikov. I Raskolnikov, ono što je meni zanimljivo da ne ulazim u radnju te knjige, zanimljivo mi je da Dostojevski, koji inače i bio kršćanin i vjeran kršćanin, je apsolutno imao tu veliku sposobnost da prikaže ljude koji djeluju i čine određene stvari i onda objašnjavaju i daju razloge zašto te stvari čine, a u biti su u potpunoj samoobmani. Raskolnikov na početku se prikazuje kao veliki ljubitelj čovječanstva. I Dostojevski tako je sklopio taj narativ te knjige da iz početka nam se stvarno čini, ok, napravio je to zlo djelo, ubio u staricu u biti, jel tako? Ali on je to načinio zato što želi svijet riješiti tih pijavica, tih loših ljudi i tako dalje, tako dalje. Na početku mi ne znamo tko je on i zašto on djeluje. Tek postepeno kroz razvoj radnje i tako dalje, mi u biti prepoznajemo tko je taj čovjek, da on nije ljubitelj čovječanstva, nego da je veliki čovjekomrzac. I za mene je to jako upečatljivo. Kao mladi, kad sam to čitao, nisam razumio. Kad sam kasnije čitao tu knjigu, odjednom su mi se otvorile stvarno oči značenja tog romana i što on želi reći. A to je upravo ta velika tendencija, ta velika sklonost da mi ljudi pričamo sebi priče o sebi samima. Da mi na neki način sebi sami govorimo zašto mi neke stvari radimo i zašto mi neke stvari želimo i jako duboko u te priče počinjemo vjerovati. I da je to jedna velika karakteristika čovjeka koju je ne samo rekao Dostojevski, nego upravo mislim da je sadržana u tom stihu kad Biblija kaže da je čovjekovo srce prevarljivo više od svega, pa upravo je tako prevarljivo da čovjeku prikaže pravo djelovanje tog srca. To je prevarljivost tog srca i to je meni jako ovako se duboko urezalo. I to nije ništa drugo i vidimo da je to opet jedan od onih područja u kojem Biblija koja je pisana prije toliko stoljeća i tisuća godina je stvarno ukazivala na nešto što je suvremena neuroznanost i kognitivna psihologija pokazuju da je u veliko istinito. I mnoge knjige su izašle u zadnjih nekoliko godina koje stvarno pokazuju da mi kao ljudi smo vrlo često vođeni tim nekim stvarima koje uopće ne znamo zašto one nas vode na takav način. Vidite samo naslov ovih knjiga, ali tako, kako vaš podsvjesni um vlada vašim ponašanjem. Ili, na primjer, druga knjiga od David Eaglemana, Incognito, tajni životi našeg uma, našeg mozga, u stvari bi trebali reći. I ljudi puno razmišljaju i pokazuju tome da mi sebe doživljavamo kao ljude koji misle da su duboko samosvjesni i da mogu objasniti opet prave motive svog djelovanja, ali zaboravljamo u kojoj mjeri podsvijest nama vlada. I na primjer u ovoj knjizi, u jednoj od ovih knjiga čovjek govori, često razmišljamo kao da je sante leda, ali tako, i kao da je naša podsvijest, onaj veliki dio sante leda pod površinom, a naša svijest, naše razmišljenje, naše što smo svjesni je sante leda iznad površine mora. I jedan od ovih autora kaže da je to potpuno pogrešna slika. Da to uopće nije istina ako se pogledaju ti razne znanstveni istraživanja i bezbrojni pokusi o kojima bih jako dugo mogao govoriti. Da je naša svijest u biti ne ta santa leda iznad mora, nego jedna mala kugla snijega, jel tako, na vrhu te sante leda je naša svijest. Iako su zanimljivi ti podaci, na primjer u ovoj knjizi Stranci sebi samima, Strangers to Ourselves, čovjek govori da naš mozak u svakoj sekundi, obrađuje otprilike 11 miliona
djeliće informacije, ako to mogu tako prevesti. Ali samo njih 40 može svjesno proraditi. A šta se ono događa s ovih 10.990.960 o kojih uopće nismo svjesni? I opet kažem, postoji jako puno eksperimenata koji to pokazuju. U jednom eksperimentu su dali taj primjer, nekim muškarce su stavili u prostoriju i tražili su ih da, davali su im slike od žena i da im kažu koja žena ljepša od druge. To je tipično ovako za muške, mogu vidjeti kakav je to eksperiment, jel tako? I ona su izabirali, ova je ljepša, ona je ljepša i tako dalje, i tako dalje. I ona su zaključili da konzistentno su muškarci birali ljepše žene kojima su zjenice povećane nego što su manje, a da opće toga nisu bili svjesni. Zašto zjenice veće? Jer navodno zjenice veće zjenice ukazuju na možda nekakvu predisponiranost ka nekakvoj romantičnoj vezi itd. I ako biste pitali te muškarce, pa zašto si izabrao ovu ženu, a nisi onu, e pa možda ova ima plavu kosu, ili opće to nema nikakve veze sa time. I jako je zanimljivo sve te mehanizme koji nama vladaju. I to je u svim područjima života koji se događa. Čak na područje politike, i to je ono, mi vidimo da imamo ljudi koji su jako konzervativni politički i ljudi koji su liberalni politički. I sad mi shvaćamo da biće su to nekakve kognitivne predispozicije koje ljudi imaju. Vidite, u crveno su, ovo su američki republikanci, konzervativci, jel tako, ovo su demokrate. I u ovoj knjizi Jonathan Haidt, koji je napisao Pravedni um, zašto dobri ljudi su podijeljeni sa politikom i religijom, pokazuje da u biti predispozicije ka nekakvim političkim strujama i tako dalje su vezane uz nekakvim sklonostima koje mi imamo u mozgu. Naprimjer, pokazali su da ljudi, znate, u donjem dijelu mozga ima onaj mala dio mozga koji mi zovemo amigdala, jel tako? I ta amigdala, ako je povećana, ona ukazuje na veću predisponiranost ka strahu. I pratili su ljude kroz život, da ljudi koji imaju veće amigdale imaju mnogo veću šansu da će postati republikanci nego demokrate. I kad jednom mi to shvaćamo, sve te elemente koji se događaju, sve te stvari koje nama rukovode, a mi mislimo da smo mi tako naše svjetonazore izabrali pod nekakvim našim voljom, pitamo se u kojoj mjeri smo mi uopće slobodni ljudi. Radili su jedno drugo ispitivanje gdje su ljudima pokazivali razne geometrijske oblike. I geometrijske oblike koji su nesavršeni u nekom smislu. Ili kao vidite, ovaj pravokutnik nije kompletno zatvoren, ili bi pokazali oblike da pravokutnik nema dobre uglove, malo je kriv i tako dalje. I pokazali su također da ljudi koji imaju malu toleranciju prema nepravilnim geometrijskim oblicima, da je puno veća sklonost, da su skloni konzervatizmu i konzervativnim političkim partijama. I ja se razmišljam, ja osobno, mene ovo užasno smeta kada gledam sad ovaj, ja bi sad izašao i najrađe bi napravio crtu i zatvorio ovaj pravokutnik. I možda je to objašnjava zašto možda ja sam sklon ne nekakvom velikom liberalizmu, mada možda u mojim idejama bih možda i mogao biti, ne znam. Ali jako je zanimljivo i taj aspekt, kako takve neke stvari čudnovate upravljaju nama kao ljudima. I to je meni strašno važno, to ta mala samo psihologija i sve to o kojem bismo mogli jako, jako puno razgovarati, ali ima strahovito veliko značajnih implikacija za duhovni život. C.S. Lewis, koji je bio poznati kršćanski pisac, napisao je tu knjigu The Screwtape Letters, koja je prevedena na hrvatski, ne znam da li je prevedena i na srpski, i slovenski ili drugi jezik, ali znamo na hrvatskom, je nedavno prevedena i preveli su je kao pisma starijeg đavola mlađem. I to je ovako jedna šalovita, možda neki vi znate, možda ste neki čitali, knjiga koju je ovako C.S. Lewis osmislio
pisma koji iskusni đavo piše svom nečaku da bi mu davao instrukcije kako da kuša tog jednog određenog čovjeka koji postaje kršćanin. I kroz ta pisma mi u biti vidimo ovako šaljiv način, ali stvarno instrukcije, stvarno nam otvara ovako um kako đavao kuša ljude da ih odvodi od Boga. I u jednom trenutku on piše u svom pacijentu, kojeg je nekad imao, a pacijent je čovjek koji želi postati kršćanin, kako se nalazi u jednoj biblioteci, u britanskoj biblioteci jednoj, i odjednom on čita i dok je počeo čitati, u jednom mu se počinje nešto u glavi događati, u duši, i počinje nekako postavljati neka pitanja, neka razmišljanja koja bi potencijalno mogla voditi k Bogu i obraćenju. I onda on kaže, on sad piše, savjetuje nečaka. Prije nego sam shvatio kako mi se to dogodilo, vidio sam već skoru propast svog grada i muka kroz 20 godina. 20 godina ga sam ga uspio držati daleko od Boga. I sad sam osjetio potencijalnu opasnost da bi se on možda mogao obratiti. I da sam bio izgubio glavu i pokušao spasiti situaciju razumnim dokazima, potpuno bih promašio. Ali nisam bio tako glup. Odmah sam se dohvatio onog mjesta na svom čovjeku za kojim sam znao da je u moje vlasti. I koje je to mjesto? Pod jednom taj čovjek je osjetio kako mu krulji želudac i kako je gladan. I ona kaže, on dalje nastavlja, i onda sam mu rekao, pa znaš šta, to su jako važne misli, to su jako životne važnosti, pa nije dobro njima razmišljati prije ručka. Možda je dobro da prvo idem ručak, pa ću se kasnije njima vratiti, on njemu nameće te ideje. I onda sam ga dovoljno mislio da bi zapravo bilo vrijeme misliti na jelo, on kaže. I kad jedno bio na ulici, bitka je bila dobivena. Pokazao sam mu prodavača novina koji izvikivao podnevni list i autobus broj 73 koji upravo prolazio, i prije nego što je stupio na gornju stepenicu, ulijevo sam u čvrsto uvjerenje kako sve nemoguće misli mogu prolaziti mozgom čovjeka koji tako daleko od svijeta sjedi, među knjigama. Dakle, ono što bi se dogodilo tamo u biblioteci kad sam počeo razmišljati o Bogu, to je ono, totalno nešto sam bio izgubljen u trenutku, kaže, dok bi ga zdrava doza pravog života, pri čemu on misli na autobus i prodavača novina, dovoljno ili dostatno uvjerila o zastranjenju takvih ideja. Bio je svjestan da jedva izbjegao velikoj opasnosti i sada je taj pacijent siguran u mojim rukama, on zaključuje. I vidite, dakle, u kojem trenutku čovjek koji se suočava sa tim bitnim nekakvim pitanjima, orijentiranje nekako prema nekim vječnim stvarima i uopće nije odveden nekakvim suprotnim idejama, bilo ateističkim ili ko zna kakvim, već jednostavnim činom da u tom trenutku njegovo tijelo imalo nekakav apetit. I mislim da u tome ima jedna velika lekcija koja nas opet vraća na one stihove gdje kaže da je srce prevarljivo više svega. I normalno način na koje to srce prevarljuje, mi znamo da kada Biblija piše o srcu, Biblija ne govori o emocijama. To nije riječ o emocijama. Riječ je ili o volji, riječ je o željima, o našim afektima, dakle tom nekakvom emocionalnom ili željnom, da tako kažem, željnoj orijentaciji prema svijetu. I orijentacije prema svijetu i prema ljudima, prema životu uvijek poprimio neki oblik navika. I na tom području imamo jako veliko i veliki broj literature koja nam upućuje na to u funkciji navika u našim životima. I mi svi to znamo. Mi znamo kako se teško riješiti navika. Kad sam bio mlad u jednom trenutku, tek sam postao adventista, moja mama došla jednog dana, brzo nakon što smo se, ja mislim, već krstio tada, i ona izjavila pred mojom bakom, za koju je to bio apsolutni užas, kako je ona odlučila postati vegetarijanac. I ja ono, kao iz puške, kažem, pa ja ću postati. I preko noći, od tog trenutka, postao vegetarijanac i nikad više od svoje 16. godine nisam okusio meso. Osim jednom ćevape kad sam bio u vojsci, ali to je druga priča. Ali uglavnom nisam više, i nije mi nikakav problem više bio. A sada,
ostaviti neke navike. Kad sam stari, jako je teško, jel tako? Jer one poprimaju neku dubinu u nama. I one postoje, to su ti procesi automatizacije koji se manifestiraju na različite načine. I vidite, i nevjerovatno je to u kojoj mjeri vi znate da svaka navika ima svoju fizičku manifestaciju. Jer svaka navika stvara, mijenja mozak. I mi znamo da se mozak, te veze između sinapsi i tako dalje, jako se to brzo mijenja. Oni su pokazali u toku od tjedan dana, vrlo brzo kad se navike počinju stvarati, već se nove sinapse počinju utvrđivati. Jako je teško to, jako je teško to razbiti. I to je način na koje naše srce djeluje. I između ostalog, pokazali su da ljudi koji imaju jako veliku volju inače u životu, koji imaju veliku samokontrolu, recimo u učenju, ostvarenju, u svemu, da ta jaka, velika volja nije od male koristi kada dolazi do pitanja dijete. Jako zanimljivo imati dijeta. To je neka druga, mehanizmi su i tako često ljudi možda koji imaju jaku volju, kad dođu možda do toga, jako je teško te procese zaustaviti. I dakle, navike postaju ta neka druga priroda u nama i za ljude možda koji su odrasli u crkvi i čitali Bibliju, a i oni koji nisu čitali Bibliju znaju da takve mudrosne izreke postoje svugdje u našem društvu. I mnoge kulture su to shvatile, ne mora to čovjek biti ni naročito obrazovan, ni pamet da bi to znao. Evo vidite ova kineska poslovica da navike su isprva samo mala paučina, a onda postanu debeli kabel. Koje je jako teško prerezati, jel tako? I ono je tako ih je teško prerezati, što je stvarno interesantno da ljudi koji čak imaju Alzheimerovu i demenciju još uvijek imaju navike koje su stekli prije. Ja sam čitao jedan dokumentarac o čovjeku, zaboravio sam, znam da iz Engleske, ali čovjek koji u potpunosti izgubio sposobnost kratkotrajne memorije. Dakle, vi pričate sa njim i nakon par minuta on uopće ne zna da ste pričali. Pojma nema. Ali onda dođe, sjedne za klavir i počine svirati prekrasnu muziku. Apsolutno sve to zna, jel tako? Nevjerovatno je kako se to kapaciteti koji su nama po tom pogledu. I tome jako sam o tome razmišljao i kad sam naletio na ovaj jedan prekrasan citat koju imamo u knjizi koju je Ellen White napisala, Isusove usporedbe gdje ona govori o pričama ili parabolama koje je Isus iznosio, ona kaže ove sljedeće riječi koje su itekako značajne. Ona kaže, svaki omiljeni grijeh oslabljuje karakter i jača naviku. Pazite što ona kaže ovdje. Vi se možete pokajati zbog zla koje ste učinili. Možete svoje stope usmjeriti pravim putem. Ali uobličenost vašeg uma, u 19. stoljeću ona govori o tome kako se navike uobličavaju fizički naš um, bi se moglo reći. Ja bih rekao mozak u biti, ne samo um. Uobličenost vašeg uma i vaša bliskost sa zlom otežat će vam da sagledate razliku između dobra i zla. I slušajte ovu rečenicu. Preko već učvršćenih zlih navika, Sotona će vas stalno iznova napadati. Dakle, možete imati velike ushićenja, možete zavoliti Isusa, možete imati ne znam kakve stvari, ali opomena kojom se ovdje nalazi je da nama nešto puno dublje treba, no dublje obraćenje nego možda nekakva trenutna ushićenja, jer samim svojim snagama mi ne možemo jednostavno savladati te navike i naše srce i možda sve te mehanizme koje su tu nama, u koji je samo naš svjesni um, samo taj mala možda komad leda na vrhu te velike sante leda, ta naša svijest i tako dalje. I sve me to dovodi kao jedan uvod je ovo bio u život kralja Davida. Jer David je jedan prekrasan čovjek i čovjek po Božjem srcu, ali svatko tko možda i malo zna o Bibliji ili je čuo možda i filmove i priče o tome, zna o tome kako je David doživio tu veliku tragediju u svome životu. I to je ona priča o Davidu i Bečebi.
I ne bih ulazio u neke velike detalje o tome, ali bih htio neke stvari možda istaknuti koje nam jako lijepo objašnjavaju, jasno objašnjavaju, ozbiljno objašnjavaju upravo značenje te tematike o kojoj govorimo, o tome da je ljudsko srce duboko prevarljivo i da možda relevantnost evanđelja je da nas suoči sa tom situacijom i onda nas osvijesti. Jer znate, možda na mala digresija samo trendom, tu upravo sam sa mojom suprugom danas razgovarao u jednom slučaju kroz koji ona prolazi i malo smo razgovarali o toj temi o tvrdoći ljudskog srca o kojem smo jučer razmišljali. I ono što je za mene jako zanimljivo i o čemu smo razgovarali kratko je da najveći problem je sa time da ako ti ljudima govoriš o tvrdoći srca i u opasnosti da im srce može otvrdnuti, sama činjenica da njima srce otvrdnulo će ih na neki način izolirati od utjecaja te poruke. Jer tvrdoća srca se manifestira upravo u tome da ti se pojavi misao, pa to se mene ne tiče. Tvrdoća srca se očituje u tome da upravo ako ja odlučujem se ponašati prema nekome na određeni način, pa taj način možda bio malo grub ili malo žustar, ja sam već tu žustrinu i tu grubost i to moje ponašanje već zatvorio u jedan sklop, u jedan sustav, jedan sistem u kome je sve to opravdano. I zato kad mi suočavamo ljude i kažemo, pa naš ne bi trebao biti takav. Zato ljudi već imaju sve mehanizme kroz koje to obrađuju. I to je ono što sam, kad sam rekao u propovjedi, to je ono što sam rekao da mene plaši kad se mene tiče. Ja ne želim taj strah nanijeti drugima. Ali kad vidim tu moju sposobnost da, na primjer, stvari, evo jedan primjer da vam dam, stvari kako mi sebi dajemo jako velikog oduška kada mi nešto napravimo. Jel tako? A pa do, bio sam malo neispavan, jel tako? Bio sam možda malo loše volje ili imam probleme u životu. Vrlo, vrlo lagano mi nekako tu kvačicu stavimo nekakvog opravdanja. A vidimo deseti dio toga u nekoj drugoj osobi, odmah veliki sud i sjećamo ljude. Dakle, to je jedna manifestacija koja se isto događa. Tvrdoće srca, nesvaćanje ko smo mi. I to se vidi u Davidu i priči o Bečebi ili Bačebi. Vi znate glavne obrise, mnogi od vas znate obrise te priče. Mi vidimo da David kaže nam se na početku 2. Samuelovo 11. poglavlja u Starom Zavjetu, da David tada po prvi put nije izašao sa svojom vojskom. I mi ne znamo šta to predstavlja. Da li je neki zamor, neka srednjovječna kriza nekako možda, ne znamo šta je on prolazio. I vi znate što se događa. On je vani, na krovu vidi Bečebu koja je bila žena od Urije koji je bio jedan od moćnih Davidovih ratnika. I prilazi mu sluga i kaže mu, opominje ga, zar nije to Bečeba, kćer ovog i ovog, i žena ovog i ovog. E vidite šta taj sluga hoće napraviti. On hoće od Bečebe napraviti osobu, a ne predmet. Za Davida je ona predmet požude, a sluga kad priča sa njom, e ona kćerka od ovoga, žena od ovoga i on ti je važniji, hoće na neki način, čekaj, ne možeš ti nju kao stvar tretirati. I poznata knjiga od židovskog mislioca Martina Bubera govori o to upravo takvim odnosima ti i ja. Da na neki način kad se odnosimo prema stvarima, mi odnosimo se prema stvarima kao ti i ono ili ti i ta stvar, jel tako? Mi taj odnos pretpostavlja da ja ovo mogu kontrolirati, ja to mogu staviti u džep, ja mogu raditi što god hoću, mogu slomiti. Ovaj predmet meni ništa ne može govoriti. Na engleskom je prevedeno to kao I and thou ili I and you, a taj odnos prema stvari je I and it. I on govori da prema ljudima nekad mi ne možemo tako se ponašati, oni nisu stvari koje mi moramo kontrolirati, staviti na neko mjesto, reći ne možete više imati pitanja, šuti, tu si, služi mi i šta god hoćemo. Jel tako? Ne možemo tako se ponašati. I u biti ono kao pastor koji je radio
iskustva koje sam imao, koliko jesam malog iskustva imao sa ljudima koji su imali bračne probleme i tako dalje. Neminovno što se u braku događa je da imamo jednu, na neki način, pomak od tog odnosa između ja i ti, I and thou, gdje druga osoba nam znači, mi želimo je razumjeti, želimo je slušati, želimo učiti, želimo se na neki način ne kontrolirati, da s vremenom taj odnos prestane u taj I and it, kada supružnika tretiramo kao stvar. I to se događa. Čekaj, Davide, šta nije ona kćerka od ovoga i žena od ovoga? Taj odnos prema njoj koji ti imaš nije opravdan. No dobro, to su mnoge stvari se odvijaju u tom cijelom tom poglavlju, ali ono što je meni jako zanimljivo je da se riječ posla ponavlja nekoliko puta. On nam na nekoliko navrata govori o tome da je David poslao razne ljude. I to je taj Martin Buber. Ja stalno stišćem, moj kompjuter nije povezan, onda shvatim da u biti moram ovaj koristiti. Evo, to je bio Martin Buber o kome sam govorio, jel tako? Dakle, ali David posla kaže, ako čitate to poglavlje, to je drugo Samuelovo 11. poglavlje, ta riječ posla se ponavlja nekoliko puta. Mi vidimo da David posla Joaba, David posla glasnika, David posla poruku, David posla pismo i David posla po ženu. Dakle, vidimo ta riječ posla, se neprestano ponavlja. I ono što nama postaje jasno u ovom kontekstu je da David apsolutno izigrava Boga. On radi što god hoće. On šalje, kontrolira, miče, jel tako, i uopće ne razumije šta on to radi. I na kraju mi znamo šta je on napravio, jel tako, ubio njezinog muža, de facto to je što je učinio i mnogi drugi ljudi su poginuli i onda nju ženi se za Bečebu i sve je lijepo pokrio, sve je lijepo prikrio, nema problema, David radi što god hoće. I onda se događa jedna nevjerovatna stvar. A to je u 2. Samuelovoj 12. poglavlju, prvom retku, mi imamo sljedeće riječi. I Bog posla proroka Natana k Davidu. On dođe k njemu i reče mu. I vi vidite koja se tu riječ sad pojavljuje, jel tako? Koja riječ? I Bog posla. Drugim riječima, Bog kaže, ja sada dolazim na scenu. Dosta si se ti igrao Boga. Sad ćemo se malo igrati istine. I da mi vidimo šta se tu stvarno dogodilo. I vi znate šta se tada priča, jel tako? Dolazi Natan koji je prorok. I on priča o tom čovjeku koji je jedan čovjek, je bio jedan siromašan, jedan bogat. I bogat je imao ovaca i goveda u obilju. I ovaj čovjek je imao, i baš sam na hebrejsku nam se govori o tome, da je imao jednu malu ovčicu, no malo janje u biti, jel tako? I kaže nam se u stihu ovdje, kaže da mu je ono bilo kao kći. Dakle, ne samo da je imao jednu tu ovčicu, tako? Nego mu je bila kao kći i taj bogati čovjek dolazi i on uzima to od toga i znamo, pošto nije htio svoje goveda i svoju stoku uzimati, nego uzimao tu jednu malu životinicu tog čovjeka. I David, kad čuje tu priču, vi znate kako David reagira, jel tako? David je sav užasnut. I David, vidjet ćemo kako on reagira. Ali Natan želi nešto ostvariti. Natan želi doći do čovjeka kome je srce apsolutno otvrdnulo. Želi ga probuditi za istinu. David je čovjek koji je u toj cijeloj priči, mi vidimo konkretnu manifestaciju šta Biblija misli kada kaže da je čovjekovo srce varljivo iznad svega. Mi u Davidovoj priči vidimo šta to predstavlja. I šta raditi sa takvim čovjekom? Kako doći do njega? Jedan poznati kršćanski mislilac koji je živio u 19. stoljeću ovako je opisao svoju misiju, svoj život i svoje knjige. On je napisao, moj cijeli život jedan epigram, jedan naslov, jedan natpis bi se moglo reći, kojemu je svrha osvijestiti ljude o onome što oni zapravo jesu. Je li tako? On želi to učiniti. Moj cijeli život je jedan epigram kojemu je svrha osvijestiti ljude o onome što oni zapravo jesu.
I to je ono što Natan hoće pokušati. I on zna da mu ne može reći, e Davide, što si ti ubio Uriju i tako dalje. Ko zna kako bi David reagirao? Znate, David više nije onaj čovjek kom se kaže da je po Božjoj volji. On je kao onaj mafiozo, kao mafija don, što mi kažemo. Kum, on je, znate, on je Godfather, kum, on je film i što... Tako se on ponaša. Nema taj čovjek apsolutno nikakvog respekta prema nikom, radi što god hoće, ubija lijevo i desno, tiranin, najveće moguće vrste, ali tako. I sad, cilj je kako to ostvariti. I taj natpis, ako vi uzmete, maknete ga od Sørena Kierkegaarda i na neki način ga prebacite na Isusa, to su riječi koje biste mogli Isusu pripisati. Da je moj cijeli život jedan epigram kojemu je svrha osvijestiti ljude o onome što oni zapravo jesu. I Isus to radi na jako nježne načine. Tako? On kaže ljudima, ne znate kakva ste srca. Nekima drugima bar kaže, vi ste kao krečeni grobovi. Sve su to razne manifestacije da ljudi apsolutno ne znaju što radi i Isus ih želi osvijestiti. I razmišljali smo o tome kako Isus priča te priče i te parabole i pokuša na neki način dosegnuti ljude. I dakle, ovo su riječi, da ih sad pročitamo, o kojem sam malo prije prepričao. Kaže, siromah nemaše ništa osim jedne jedine ovčice koju bi Jaši kupio, bila mu je kao i kći. Dakle, to je situacija, to mu on priča. I vi znate šta se tada događa, ali tako? Tada se kaže, i David planu žestokim gnjevom na toga čovjeka i reče Natanu, tako mi živog Boga, smrt je zaslužio čovjek koji je to učinio. Četvorostruko će nadoknaditi ovcu zato što je učinio to djelo i što nije znao milosrđe. I što volim ljude pitati kada podijelim ovaj citat, ovaj stih, ovih dva retka, volim ih pitati kada ovo čitate, koja riječ na neki način vam bode oči? Koja riječ onako iskače van? Pa evo, možda bih mogao i pitati. Kad čitate ove riječi, da još jednom pročitamo. Tada David plani žestokim gnjevom na tog čovjeka i reče Natanu, tako mi živog Boga, smrti zaslužio čovjek koji je to učinio. Četvorostruko će nadoknaditi ovcu zato što je učinio to djelo i što nije znao milosrđa. Koja vam je riječ tu onako neobična? Četvorostruko. Milosrđ, jel' tako? Sve su to riječi koje apsolutno su ono sušta suprotnost onome ko David je. Za mene riječ koja je ovdje, koja stvarno onako izlazi van, je riječ Bog. Ovo je 12. poglavlje. U 11. poglavlju je ta priča gdje David to učinio. U cijelom poglavlju vi nemate jedne spomen Boga. Jer David nema mjesta za Boga. Bog David nalazi na sva ta raskršća i stalno crveno svjetlo mu dolazi, opomene, a on mjesto da zaustavi, daje gas i samo šiba kroz ta raskršća. Apsolutno, nema vremena za Boga, uopće. Bog se spominje samo na kraju toga poglavlja i kaže nam se da ono što je David činio nije bilo Bogu po volji. To je na kraju. Ali vidite šta se ovdje događa. David planu kaže žestokim gnjevom kaže i kaže tako mi živoga Boga. E, vidite, ovo je jedna od najjasnijih i najjačih ilustracija Jeremije 17. poglavlja kad se kaže da je srce prevarljivo više svega. Jer taj David kad se radi o njemu, kad se radi o poslušnosti Bogu, kad se radi o njegovoj savjesti i ne otimati od drugih i ne nanijeti štetu drugima, tu nema nikakvog mjesta za Boga. Ali čim se nešto počne ticati nekog drugog, jel' tako? On odjednom postaje religiozan. On odjednom postaje pun religioznog žara. Ali taj religiozni žar nije žar koji vodi ka istini i samospoznaji, već taj religiozni žar je upravo suprotan i možda
u tom smislu i na taj način sotonske prirode. Jer umjesto da ga vodi ka istini, Bože, šta sam to učinio? Njegova samopravednost ga u biti još više utvrđuje u njegovoj pobuni protiv Boga. I to je jedno od najvećih problema, najvećih opasnosti, najvećih zala sa kojima se kršćani i mi pojedinci možemo suočiti, a to je kada religija nije put istini, nego put neistini. Ne put samo spoznaje, nego put utvrđivanja. Umjesto da nas vodi i pokazuje nam što trebamo, ona nas u biti dovodi do neko stanje samozadovoljstva ili samodovoljnosti, da nam Bog postaje sve manje i manje potreban. Tako da određena religiozna djela, određena religiozna vjerovanja u biti imaju apsolutni kontraefekt od onoga što je njihova namjera, a to je da nas vodi u istinu od koju mi jesmo, da bi nas ta istina vodila ka ubjeđenju i pokajanju i konačno obnovi. Ovdje religija funkcionira kao jedan štit, kao jedan zapreka sa Boga, kao jedna odvojenost od Boga. I jedan možda dobar opis kako bi se to moglo opisati je da ono što u biti David izražava je kič. E sad, moglo bi se o kiču jako puno pričati i šta je kič i kako umjetnost je kič, i da li je kič sladunjava umjetnost ili jeftina umjetnost. Nije to toliko bitno. Jedan češki pisac Milan Kundera ovako opisuje suštinu kiča. Slušajte kako je ovo jako dobra opaska. Kič izaziva dvije suze ganutosti. Prva suza kaže kako je to divno djeca koja trče po travnjaku. Druga suza kaže kako je to divno biti dirnut zajedno sa čitavim čovječanstvom nad djecom koja trče po travnjaku. Tek ova druga suza pravi od kiča kič. Dakle, što Kundera hoće reći, istinske emocije ganutosti su apsolutno prekrasne i dirljive kada vidimo djecu. Ali postoji tip emocija koje su toliko samo udovoljavajuće, toliko isprazne. Jo, ja sam jako ganut zato što sam ganut. Kako sam ja prekrasan čovjek, jel' tako? Da ta poje, kako bih rekao, nešto što se toliko uprosti, pojednostavi, pojeftini, ako mogu tako reći, postaje upravo kič. I razlog zašto to spominjem, jer ja mislim da je ova religija koju David u biti upražnjava jedan običan prazni kič. Puno emocija, puno revnosti za Boga, tako mi živoga Boga, ajmo ga kazniti, ajmo ga napasti, ali emocije koje nemaju nikakvu funkciju da njegovo srce omekšaju i dovode ga bliže Bogu. I zato možemo reći da je upravo ta Davidova religija isprazni kič. Emocionalizam bez istine i prave samospoznaje, idolopoklonstvo prerušeno u vjeru. I Bog to mora suočiti se sa time. Znate, Martin Luther je često pisao o tome, poznati reformatin Martin Luther. Jednom prilikom on je rekao jednu rečenicu koja nam se može učiniti možda malo i gruba i možda malo i čudnovata, ali on je jednom prilikom rekao da je razum je najveća đavoljeva bludnica. I pod razumom on nije mislio intelekt, promišljanje, rezoniranje, pokušaj spoznaje. Ne, pod razumom on podrazumijeva upravo tu tendenciju čovjeka da radi ono što je David učinio, da kaže tako mi živoga Boga, da na neki način upada u tu emocionalnu, praznu i ispraznu religiju koja samo vodi ka nekakvim vanjskim manifestacijama, a ne mijenja čovjeka, jer meni ne treba promjena, promjena treba drugima. Razum koji na neki način mi hoće objediti da to što moje srce me vodi, da je to apsolutno ok. Razum koji ne prepoznaje da je srce prevarljivije nego bilo šta drugo. O tome
govori Martin Luther. I Martin Luther, i zato Martin Luther stalno naglašava na važnosti Božjeg suda. Božji sud je važan. Božji sud je značajan. Mi trebamo Božju osudu. Mi trebamo da nas Bog suoči, jer jedini način na koji mi možemo doći do božanske milosti je da naše srce bude omekšano i da prepoznamo naše potrebe i prihvatimo božansko spasenje. Dok god imamo samo dovoljnost, dok god mislimo da smo ok, možda upravo zato što smo dugo u crkvi, ili možda nismo uopće u crkvi, ali mislimo da smo dobri ljudi, evanđelje ne može ništa napraviti. Zato mi vidimo u Luteru veliki sud Boži, znači veliki grijeh, znači velika božanska milost. A ako ti misliš da tebe nitko ne osuđuje, da tvoji grijehi biti jako malen, ta milost koju ti primiš od Boga bit će ono, pa dobro, jo, mogu to i uzeti, ali u biti mi to niti ne treba toliko. Razum je najveća đavoljeva bludnica. I zato mi vidimo ovdje u 12. poglavlju, mi vidimo evanđelsku simfoniju u 3 stavka. I na neki način, sada kada završavamo ovo zadnje predavanje, ja bih se možda želio nadovezati na onu temu koju ste vi prije imali, a to je ne samo relevantnost evanđelja, nego jednostavnost evanđelja. Možda sam davao i tu neke druge knjige i neke druge ideje i možda sad je upravo i prilika da dođemo na potpuno jednu jednostavnu čistinu čistog evanđelja kojeg upravo nalazimo ovdje u 2. Samuelovoj. 2. Samuelova 12. poglavlje. I vidimo da Natan, nakon što mu je to ispričao i David ne prepoznaje da se to radi o njemu, mi vidimo da je ovdje u biti prvi korak evanđelja, a to je kada Natan kaže Davidu sljedeće riječi. On mu kaže, ti si taj čovjek. Ljudi čije život karakteriziran Jeremijom 17, da naše srce prevaljuje više svega, su ljudi koji uvijek nanovo moraju čuti riječ u konkretnosti svoga života, gdje god se oni nalazili. Ti si taj čovjek i ti si ta žena. Mene jako čudi da David u tom trenutku nije ubio Natana. Jer to bi bilo apsolutno za očekivati. Sve sam sredio, sve sam ušutkao i samo da se riješim još ovoga i sve će biti u redu. Ali čudo se događa. Čudo se događa. Čovjek koji je kompletno okorio, kome savjest ne prerađuje ni onda kada ide ubijati druge ljude, uzimati od drugih ljudi. Nešto čudnovatno se događa da taj čovjek u tom trenutku čuje evanđelje koje mu je upućeno kroz riječ ti si taj čovjek. Čudnovatno je da jedno dijete koje je odraslo u adventističkoj crkvi, koje je možda bilo u ko zna koliko subotnjih škola i čulo stotine i stotinu propovjedi i onda jednog dana Božja riječ se navješćuje i nešto se pokreće u srcu tog mladog čovjeka ili mlade žene kada se njemu ili njoj upućuje riječ ti si taj čovjek i ti si ta žena. Ili neko propovjednik koji je možda bio propovjednik po 20-30 godina, 20-30 godina i propovjedao je o Božoj ljubavi i davao beskraj lekcija. Jednog dana se moli Bogu i čita neki psalam ili čita o Isusu i odjedno možda po prvi puta u životu ga oblije osjećaj da je duboko voljen od Boga.
I on isto čuje tu riječ, ti si taj čovjek. Tebi je ta potreba. Pavle prekrasno piše o tome kada govori u 2. Korinčanima 4. poglavlju da je Bog ovoga svijeta zaslijepio pamet nevjernima. Zaslijepio pamet nevjernim u 4. poglavlju, 4. stihu, da ne mogu vidjeti slavu Božju. Ali onda se čudo događa. Da taj Bog koji stvara sve iznova, otvara oči ljudima da mogu vidjeti slavu Božju. Ja mislim da nema čovjeka ovdje i onoga koji sluša, koji ne treba u određenom aspektu svoga života na neki način, bilo kako mali, čuti ovu riječ, ti si taj čovjek. I David čuje tu riječ. Svi ti mehanizmi samoobmane koje možemo objasniti kroz razne psihološke efekte i kroz razne operacije grijeha i srca i mraka uma i sve ono što smo govorili, kroz svo to ljudsko ludilo i slijeposti, on uspjeva reći, sagriješio sam protiv Boga. I vi znate, vi koji ste čitali Bibliju i možda vi koji niste čitali Bibliju, možda bi bila na jako dobra ovako vježba za sve nas ili možda prije što idemo na spavanje, pročitati 51. psalam i da vidimo kako to stvarno David proživljava. Sagriješio sam protiv Boga. To je drugi stavak evanđelske simfonije. Ti si taj čovjek, ubjeđenje, ja sam sagriješio, pokajanje, i treći stavak, Bog ti oprašta tvoj grijeh. Zasigurno, šta kaže, nećeš umrijeti. Ja vjerujem da je David bio ovdje. Da je on nešto Natanu tada napravio. Ja mislim da bi to bila neka granica gdje bi on stvarno ispaštao zbog toga što je napravio. A i znamo posljedice već onako koje će biti nakon ovoga. A da još Božeg slugu ubio i da Bog šuti i da ne intervenira, šta bi to značilo za Božju riječ i Božji autoritet? Ali kaže, Bog ti oprašta tvoj grijeh, zasigurno nećeš umreti. Ako bi me neko pitao, Ante, da li mi možeš sažeti šta je evanđelje? Mogao bi ići na prekrasne priče u evanđeljima, mogao bi čitati apostola Pavla, ima mnoga mjesta koje govore o božanskoj ljubavi gdje nas Bog obgrljuje, da nije došao ovaj svijet da nas osudi, nego da nam prašta. Mogli bismo govoriti o Božoj ljubavi neprestano i to bi bilo prekrasno evanđelje. Ali ova priča za mene je na jedan prekrasan način. Je sažetak onoga što svi mi na neki način moramo redovito čuti u našem hodu sa Bogom. I možda za kraj da podijelim jedan citat od C.S. Lewisa koga smo već spomenuli, koji na neki način objedinjuje nekoliko tema, nekoliko niti koje smo eto, o kojima smo razmišljati o ovim raznim prezentacijama možda sa raznih nekih aspekata. I to je iz knjige Mere Christianity ili koja je prevedena na naš jezik kao samo kršćanstvo. I ovdje ima ovaj citat koji je jako zanimljiv. I ovo je zadnja stvar koju želim podijeliti. Pokušajte slušati ove riječi u kontekstu svega o čemu smo govorili. Ne samo o Davidu, nego i onim svim mehanizmima ljudi kako mi donosimo odluke, biramo i sve to. Slušajte što kaže C.S. Lewis. Što mu se više opiremo Bogu i pokušavamo živjeti oslonjeni samo na sebe, to nad nama više vladaju nasljedne osobine, odgoj, okolina i prirodne sklonosti.
Razlog zašto sam počeo s onom pričom, s onom poezijom o Walt Whitmanu koji želi biti slobodan i želi biti samodovoljan, apsolutno shvaćam tu želju, ima nešto jako dobro, pa čak i Frank Sinatra kad piše, pjeva o My Way i tako dalje, ima nešto u tome. Da mi trebamo biti dio nekakvog mentaliteta čopora i tako dalje, ja to znam. Ali ovo je isto jedan kontrapunkt tome, jel tako, da što mu se više opiremo i pokušamo živjeti oslonjeni samo na sebe, to Whitman što nam ti govoriš i to je možda David što si nam ti želio prezentirati, to nad nama više vladaju nasljedne osobine, odgoj, okolina i prirodne sklonosti. Zapravo ono što tako ponosno nazivamo ja, Ante, moj identitet, samo je veza niza događaja koji nismo pokrenuli i koji ne možemo zaustaviti. Tko bi ja bio da sam se samo obratio 7 godina kasnije? Da li bi ovdje stajao pred vama danas? Da sam se rodio u nekom drugom kontekstu, da moja obitelj, moja mama, moj brat i ja se nismo odselili iz Njemačke, a moj tata ostao nazad u Njemačke. Ko bi ja bio? Koliko ja mogu stvari sebi stvarno pripisati da sam to zasigurno ja? Ovdje jesam Božjom milošću, ali samom Božjom milošću. Zapravo ono što tako ponosno nazivamo ja samo je vezan iza događaja koji nismo pokrenuli i koji ne možemo zaustaviti. Ono što nazivamo svojim željama u stvari su samo tjelesne potrebe organizma, želje kojima su me napumpali drugi ljudi. Jedna vrlo mračna slika čovjeka koja je, po mom mišljenju, biblijska slika čovjeka. Propaganda će biti stvarni izvor onoga što smatram svojim političkim nazorima. Sjetite se onoga o čemu smo govorili. U prirodnom stanju, dakle neobraćenom stanju, stanju bez Boga u kojem se nalazimo, nismo ni približno toliko osoban koliko volim razmišljati, a najveći dio onoga što nazivam ja može se vrlo lako objasniti. Tek kad se okrenem Kristu i kad sebe predam njegovoj ličnosti ili osobnosti, kada prihvatim njega koji je put, istina i život, tada počinjem posjedovati vlastitu osobnost. I zato relevantnost evanđelja je relevantnost Isusa Krista u našim životima. A on je relevantan zbog svih tih razloga o kojima smo govorili, ali upravo zbog toga što bez Kristove prisutnosti ja uopće nisam slobodan kao što mislim da jesam slobodan. Da ja svoju pravu slobodu i pravi identitet paradoksalno i nasuprot mišljenjima mnogih ljudi koji to ne doživljavaju na takav način, da upravo predanjem ja nalazim pravu slobodu, upravo predanjem ja nalazim put u život, upravo predanjem ja postajem onaj pravi Ante. Jer me božanska sila oslobađa da živim u skladu sa potencijalima koje mi je Bog dao u ovom mjestu, u ovom kontekstu, ovdje gdje se ja nalazim u ovom trenutku u životnoj i ljudskoj povijesti. Moja je duboka želja da mi prepoznamo Isusa kao takvoga koji nudi život upravo zato što nudi slobodu, upravo zato što nudi smisao i upravo zato što nam uvijek nanovo na direktan ili indirektan način kroz riječi utjehe ili riječi opomene povremeno ili stalno kroz čitanje Biblije ili drugih ljudi uvijek nanovo ponavlja i uvjerava nas da je s nama Bog. Amen.